Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate emisiju Tura kulture. Ovog puta za vas smo izabrali najzanimljivije kulturne događaje koji su obilježili 2017. godinu. U emisiji Tura kulture pogledajte. Retrospektivna izložba Vaska Lipovca, predstava Revizor, intervju tjedna s Petrom Svrten. Otvorena je velika retrospektivna izložba Vaska Lipovca, čijih je 250 dijela izloženo na dvije etaže galerije Klovićevi dvori. Posjetitelji izložbe dobili su priliku vidjeti sva poznata dijela, od skulpture, grafika, slika, crteža. Slijedi rubrika Galerije i zbirke. Velika retrospektivna izložba Vaska Lipovca otvorena je za sve posjetitelje. Njegova dijela ističu se po vedrini, ironiji, ljepoti i humoru. Izložba Vaska Lipovca važna mi je bila raditi je, a važna je i za ovo vrijeme iz više razloga. Riječ je o jednom velikom umjetniku, riječ je o umjetniku koji je drugačiji od mnogih drugih, od čitave scene u kojoj je živio, radio, dakle druge polovice ili kraja 20. stoljeća, po jednoj posebnoj vedrini, energiji, emotivnosti, erotičnosti, ako hoćemo. Dakle, sve ono pozitivnoga što u ljudskom životu ima, a što je na neki način iščezlo iz umjetnosti. Vasko Lipovac je njegova upravo te dimenzije čovjekove egzistencije, čovjeka, i to fokusirao u svoju umjetnost. Stvorio je djelo koje je fascinantno, brojno, ovo je najveća njegova izložba do sada, tu je većina dijela prvi puta pokazana, tako da mislim da će publika uživati jer će naći nešto što je lijepo, nešto što je intrigantno, nešto što je poticajno i nešto što će i činiti boljim. Posjetitelji izložbe moći će pogledati sva dijela od samog početka njegovih radova do 2006. godine. Publika će moći vidjeti čitav opus Vaska Lipovca. Dakle, od početaka, od 50. godina, kada se školovao na Akademiji primijenjene umjetnosti, do dijela koja su nastali druge polovice 50. kada je bio u majstorskoj radionici Krste Hegedušića, i onda 60. 70. pa sve do 2000. godina, od kada potječu posljednja njegova dijela. I napravili smo dakle jedan čitav rezime čitavog njegovog stvaralaštva. Ovo je prva retrospektiva Vaska Lipovca u Zagrebu. Dakle, ovom prezentacijom i publika, i hrvatska i zagrebačka, po prvi put će vidjeti obim opusa koji nam je Lipovac ostavio u ovolikom obimu. Gotovo 60 desetljeća umjetnikovog stvaralaštva biti će izloženo u autorskom izboru profesora Zvonka Makovića. Publika nije skrivala oduševljenje izložbom. U početku nismo ga shvatili svi, ali kasnije smo oduševljeni s time. Evo, tako da. Jeste uspjeli već malo pogledati? Jesam malo, ali ja i prije pratim to sve, tako da ja znam dijela njegova, tako da mi je fascinirano sam sa svim, pogotovo sa biciklistima. Izložba završava njegovim najslavnijim ciklusom Biciklisti, a za sve posjetitelje izložba je otvorena od 14. rujna do 7. siječnja 2018. godine. Zagrebačko kazalište Komedija kao prvu premijeru ove sezone predstavila je predstavu Revizor. Predstava se bavi ljudskim naravima i negativnim pojavama, ali je to ujedno i komedija karaktera i situacije. Slijedi rubrika U tri čina. Revizor je stigao u Zagreb, ali u zagrebačkom kazalištu Komedija, u kojoj glavnu ulogu revizora glumi Filip Juričić, dok je uloga njegove sluge pripala Ivanu Magudu. Kako sam se snašao, to ću vam morati reći publika. Još su probe za mene bile do jučer, sad sam probao sve to nekako podesiti, posložiti. Nadam se da će to danas biti kak spada. Kako vam je bilo surađivati sa glumcima i redateljima, jeste li dobar tim? Pa je, ovo je jedan predivan ansambl i čast mi je biti dio tog ansambla i sad je to već meni jedna peta predstava da sam tu u angažmanu i uvijek lijepo surađujemo, uvijek se nadograđujemo, pomažemo jedni drugima, zabavljamo se kroz rad, a i sa Draženom Ferenčinom sam već radio i evo, vrlo sam mu zahvalan što me izabrao za tu ulogu i bila je lijepa suradnja. Ja se nadam da će sve to danas nekako, ta neka pozitivna energija koja je bila oko toga, izaći van i da će i publika to sve prepoznati. Nimalo lak posao nije imao redatelj za kojeg je ova predstava bila veliki izazov. Mislim da je priča zapravo vrlo prepoznatljiva.
bez obzira što velim, evo, događa se znači prije skoro 200 godina, ali eto, Gogol sa svojim osjećajem za fantastično, za pretjerivanje, zapravo nekako kod njega nikad ništa nije na svom mjestu, a baš mislim da nekdje u tim svim tim odrednicama zapravo prepoznajemo i naše vrijeme, i tako da vjerujem da publika koja dođe na predstavu će prepoznati sve te razloge zbog kojih revizori itekako imaju danas smisla. Jeste li se zadržali klasičnog revizora kao u knjizi ili ste malo nešto ubacili modernih dijelova? Nismo ništa pretjerano, gledajte, kad radite se ja sa odličnim piscem, a Gogol to sigurno je, teško mi je biti pametniji od njega. Tako da smo se mi uglavnom pokušali zadržati, eto, tu, ko što sam već rekao, dovoljno je modern, mislim da neka dodatna iščitavanja zapravo bi mu više odmogla nego pomogla. Timski rad bitan je mnogo, jer jedni bez drugih ne bi uspjeli napraviti tako dobru predstavu. No, velim, bez obzira što je prva suradnja s nekim glumcima, sam već surađivao na nekim drugim predstavama, projektima, izvan komedije. Ansambl koji je spreman na velike izazove, koji može bez problema igrati apsolutno sva velika djela svjetske literature. Uvijek je neka i trema i nervoza. Puno smo radili, 2 mjeseca smo se stvarno trudili oko toga i sad je to onaj trenutak kad sve to treba izaći van i kad sve to treba biti, kad bi to zapravo trebao biti onaj najbolji dan i najbolje izvedno. Ja se nadam da će biti tako i ako bude malo ispod, da će ipak sve ono dobro što smo napravili izaći van. Sezona u kazalištu Komedija je otvorena revizorom, a kako su se glumci snašli na pozornici, najbolje da sami procijenite. U Krapini je prikazan tjedan kajkavske kulture, u kojem je kroz niz događanja promoviran kajkavski izričaj. Slijedi rubrika Presje kulture. Svečanosti kajkavskog jezika koje se održavaju u Krapini došle su do samog završetka. Tjedan kajkavske kulture za Krapinu ima posebno značenje. Festivalski tjedan je za sve nas Krapince najsvetiji tjedan u godini, da se ovak slikovito izrazim, jer nekak tjedan kajkavske kulture, Krapinski festival, ima posebno mjesto u svim našim srcima. Evo, pa ja onda uvijek volim reći s tim u vezi da svih gdje se vrijeme mjeri od stare do nove godine, jedino u Krapini od festivala, odnosno od nove do stare godine, jedno od Krapini, u Krapini od festivala do festivala. Organizacija tjedna kajkavske kulture povjerena je Društvo za kajkavsko kulturno stvaralaštvo, koje taj posao obavlja rutinski, ali ipak i uz nove ideje. Veliko finale danas, 22 nove popevke, kruna cijelog tjedna, uspješan završetak, jako puno ljudi, jako puno događanja. Vidim da se vrnula dobra atmosfera, vidim da su ljudi veseli, nisu tu samo domaći, tu su i Zagore ljudi, tu nam dolaze i stranci. Tako da, evo, s puno veselja čekamo zadnju večer i to je to. Uz ovaj festival bit će snimljena i 4 spota. Jedan od njih je za najizvođeniju popevku od prošle godine, kak je lijepe, koju je izvela Marija Borić. Tekst je napisao gospodin Ivica Krajača, glazbu gospodin Zvonko Presečki, aranžman za tu popevku potpisuje gospodin Joža Cvitanović. Večeras nastupate opet na popevkama, na festivalu kajkavskih popevke. Koju pjesmu pjevate, kak je uopće došlo do nje? Pa ja sam odabrala tekst gospođe Ane Bešenić iz jednog razloga, zato što je od mog tate njegova najdraža pjesma je Za me ona nit, i ja sam poželjela isto otpjevati njezine stihove. Gospodin Zvonko Presečki mi je pjesmu uglazbio i ta pjesma je moja intimna posveta mom ocu. To je zanimljivo, zapravo Ana Bešenić je napisala naše najljepše popevke. Da, je. Meni se ovaj tekst jako dopao i pjesma je zapravo prilično sjetna, ali je meni prekrasna. Festival kajkavskih popevki ima svoju dražu čuvanju tradicije pjevanja kajkavskog govornog područja. Ono što je najvažnije u ovim turbulentnim vremenima je da se ona ipak zadrži i svake godine da donesemo 20 novih popevki. Ova večer završna je upravo večer novih popevki, gdje će neke pjesme možda
na prvo slušanje publici biti malo onako, bi rekli, suvremenije, modernije, a neke će biti ono, kako bi se reklo, klasične kajkavske popevke, jer mislim da je to i u redu, da je dobro, jer moramo nekako ići i u toku s vremenom. U Kutinskoj galeriji mogla se vidjeti zanimljiva izložba, zanimljivog naslova, Zaviri ispod, autorice Slavice Moslavac. Riječ o izložbi koja prikazuje razvoj Donjeg Grublja i higijene, a za koje autorica gradu pridonijela iz gotovo svih krajeva Hrvatske. Slijedi rubrika Galerije i zbirke. Hrvatska je izložbom Zaviri ispod postavljenoj u Kutinskoj galeriji dobila prvu izložbu o razvoju Donjeg Grublja. Na toj etnografskoj izložbi, punog naziva Zaviri ispod, Donje rublje i higijena, može se vidjeti, ali i puno toga naučiti o povijesnom razvoju Donjeg Grublja. Autorica izložbe Slavica Moslavac istaknula je da nije bilo lako prikupiti svu potrebnu građu za izložbu, ali da joj je to na kraju uspjelo. Sve ono što se nosilo ispod gornje glavne odjeće, a to su razne podsuknje, podsukljenke, kurte, čarape, obojci, opanci, košuljci, a nešto suvremenijeg ili antropološkog pristupa, kao što ja to znam reći, onda dolaze i razni kombineji, grudnjaci, halteri, sve ono što je kasnije došlo do tijela da bi gornja odjeća lijepo i kvalitetno stajala. Da bi se zorno prikazao tek dijelić razvojnog ciklusa Donjeg Grublja, na izložbi je upriličena i revija tradicijskog Donjeg Grublja koja je oduševila sve prisutne. Izložba kreće s dijelom koji se odnosi na uređivanje, to jest pranje tijela i robe. Pa smo to prikazali originalnim predmetima, fotografijom i tekstovima, sve ono što je prethodilo tome. Od umivanja svakodnevnog, od pranja za velike blagdanje, ne samo tijela, već i robe. Sljedeće smo onda željeli prikazati to tradicijsko donje ruho koje su žene radile, znači, na tkalačkom stanu i sve kako se uređivalo, od šlinge, tveza, gažve, svega onoga što je trebalo biti na Donjem Grublju ukrašeno da bi gornja odjeća dobro stajala. Poslije tog tradicijskog dijela idemo u suvremeni pristup, jer onda, evo ga, to je 20. stoljeće kada i to tradicijsko ruho mijenja izgled i zapravo građanska moda dolazi i u seoske sredine, pa imamo sve ono što smo rekli od čarapa, haltera, grudnjaka. Doprinos izložbi dali su i umjetnici izradivši dijela na temu izložbe, a tu se našlo i Donje Grublje izrađeno od gipsa. Inače, na izložbi je postavljeno po 12 roll-upova i velikih fotografija te 20-ak panoa. Tu su se našle i lutke obučene u Donje Grublje, kao i brojni originalni predmeti iz prošlih vremena, izrađeni od različitih materijala. Moram reći da sam željela nekoliko instalacija, dakle, napraviti na izložbi, od, kako su Dalmatinci rekli, tiramola, to znači način stavljanja i sušena veša, osim tradicijskoj u našim krajima živica, plotova, livada, ali na užadi koje je, evo ga, bilo u drugim krajevima. Zatim raste instalacije sa čarapama, kombinejima, ali evo ga, imamo jedan mali skriveni kutak koji je za one najhrabrije, ali imamo upozorenje da ne mlađima od 12 godina. Ovom izložbom kutinska etnologinja Slavica Moslavac progovorila je tako o donedavno zabranjenoj temi, Donjem Grublju. Imate li vremena, svakako do 15. studenog posjetite izložbu Zaviri ispod. U zagrebačkom kazalištu Lutaka premijerno je prikazana predstava Ružno pače, još jedna popularna priča Hansa Christiana Andersena. Ovo je jedna od bajki iz koje najmlađi, a i najstariji mogu izvući pouku o životu, odrastanju i različitosti. Slijedi rubrika U tri čina. S
Svi sigurno već znaju priču o Ružnom pačetu. Tako je Zagrebačko kazalište Lutaka pripremilo predstavu o Ružnom pačetu, namijenjeno djeci i odraslima. Ružno pače je zapravo jedna fenomenalna priča za vrijeme u kojem danas živimo. I to smo zapravo htjeli jako dugo već postaviti, samo je dosta bilo zeznuto adaptaciju napraviti. To je odlično Željko Udovičić Pleština uz moju malu pomoć napravila. I onda smo kupili jedan dosta zanimljiv tim i ohrabrili se da to nekako ipak postavimo, da napravimo. Jel? Jer je ono, uvijek to ima Disneyev film, to je priča koju svi znaju, pa je onda zapravo jako teško. I onda postavlja se pitanje danas zapravo šta je to Ružno pače, znači rodiš se kao neko drugačiji i na kraju budeš bolji od svih. I to je jako zapravo zeznuta tema. U ulozi Ružnog pačeta dobro se snašao Boris Mirković, dok njegovu majku glumi Katarina Perica Kirin. Glumim Ružnog pače, koji postaje naravno lijepi labut. A radili smo dosta dugo na predstavi, od negdje početka, odnosno kraja 8. mjeseca, početkom 9. smo se zahuktali i radili naporno. Teta Vesna Balabanić napravila super lutke i scenografiju i mali, ali složen ansambl vođen redateljem Leon Katonarićem, koji je sada naš stalni član, i to, zato mu od srca zahvaljujemo što je bio jako, jako tolerantan. Radili smo predstavu o Ružnom pačetu, koji u biti nije ružno, ali su mnogi, mnogi njemu natuknuli to ime, i sad on u potrazi kroz svoje odrastanje traži na svijetu neko skrovito, lijepo mjesto gdje bar tako ružan i neslobodan može opstati. Predstave namijenjene za sve, ljudi moji, moj brat je radio muziku, znači da je muzika fenomenalna. Slobodno dođite, rock and roll je u igri, da. Ima jedna cajka, ali to je djevojka sa sela, jedna, glumi Matija Prskalo, ona koja kuva pašta šutu. Tako da, ono, Janko Popović Volić je ptica divlja guska koja je isto jako nestašna. Znači, trebate doći jednostavno vidjeti. Od, recimo, 3 pa do 73 godine predstava namijenjena za taj uzrast. Vesela je, poučna. Svako treba u sebi pronaći svoju ljepotu i svoju slobodu. Stoga dođite, pronaćite svoju ljepotu i svoju slobodu u Zagrebačkom kazalištu Lutaka. I kako ste se snašli u toj ulozi? Pa zapravo, čini mi se dosta dobro, po riječima redatelja. Onako, zanimljiva je rola neke majke koja, evo ja sam majka, pa onda sam neke svoje privatne malo osjećaje prenijela u tu ulogicu. Malo je neurotična, a to zapravo vuče na smijeh klince. Ja mislim da će klinci uživati uz tu majčicu. Ako ste ljubitelji Andersovih bajki, ovo je svakako zanimljiva lutkarska predstava i poučna koju ne biste trebali propustiti. Mreža TV. U rubrici Intervju tjedna ugostili smo mladu glumicu Petru Svrtan. Pogledajte što nam je otkrila. Dobar dan, dobrodošli u emisiju Tura kulture. Dobar dan, dobro jutro. Evo, drago mi je da smo vas ugostili. Meni je isto drago da smo se našli. Koliko znam, vi ste i dalje na akademiji, koja ste godina? Je, evo, sad sam 5. godina, taman završna, i nedostaje mi još 3 glavna ispita diplomska da položim. Scenski govor, pokret i gluma, i to je to. Jel se dobro i zato pripremate, kao što smo vidjeli da ste pozornici fantastični? Pa da, evo, sad je tek počelo zapravo, jer su nam ispiti negdje u 4. mjesecu i u 2. i tak da sad lagano krećemo u pripreme. Radimo zapravo iz govora i pokreta ono autorski, nešto što je nama po želji, po volji. A iz glume u klasi Kreše Dolenčića ćemo raditi Šekspirov komad San ljetne noći, tako da to polako sve sad lagano kreće, ali još je ležerno. Dolazite iz glumačke obitelji, je li to možda bio razlog zašto ste vi upisali glumu? Pa da, znači mama i tata su mi glumci, ali ja sam bila u glazbi dosta dugo i cijelo svoje djetinjstvo. Završila sam srednju muzičku školu i nekak je logični put iz toga bio da krenem i na akademiju. I čak sam se i pripremala, ono, i bilo mi je to negdje u glavi. I stalno su jednostavno doživljavali to kao normalno nešto. Pa dobro, da, ti ćeš na akademiju muzičku, nema problema. I onda sam ja samo jedan dan rekla, ne, idem ja na glumu, i onda svi u šoku. Prvi put ste se okušali u glumi ovdje na akademiji? Pa ne. Bilo je situacija, pripremali smo jedan mali, bila je neka
manja dramska grupa u sklopu predmeta u osnovnoj školi latinskog i grčkog, jer je naša profesorica bila dosta oko tog entuzijastična i voljela je kazalište. I naravno cijelo kazalište kreće od antike, i od, tako da je ona nas učila o tome, o tim nekim kazališnim počecima povijesnim, i onda je rekla da možemo sebi napraviti ono neki mit ili neku priču da možemo uprizoriti na sceni, kako bismo mi to uprizorili. I nas četiri smo se cure skupile i napravile smo baš priču o Piramu i Tisbi iz Sna ljetne noći, koja je na jedan komičan način ocrtana. I mi smo to izveli onda i na danu škole, išli smo okolo po nekim smotrama klasičara i tak dalje, tako da smo, to je bio neki moj prvi susret baš da sam stala na scenu. Imate li vi tremu kad iziđete na pozornicu i kako je se rješavate? Naravno, svako ko izlazi na pozornicu ima tremu, jer naravno promatranje, to je jedna posebna situacija, to nije svakodnevna situacija, nego jedna povišena situacija, i ovoga, prije sam puno veću tremu imala. Ali što više stječeš neke utakmice u nogama i sigurnost, što više igraš, što ti više daju prilike, zato je jako bitno, mislim, mladim glumcima davati prilike, davati im neku odgovornost, jer mislim, nekako moraju steći tu neku scensku sigurnost koja je onda potrebna za to da postaješ sve bolji i bolji. To je isto za neki osobni razvitak. I naravno da što više sigurnosti imaš, što si sigurniji u materijal koji iznosiš na sceni, što snažnije i jače stojiš iza njega, to je trema manja. I onda je užitak veći, jer što je naravno pozitivna ona trema, uvijek mora biti. To je jedno polje adrenalina, interesa, želje da se nešto kaže na sceni, pa osjetiš uzbuđenje od same već te želje za tim da se izraziš. Ali naravno negativna trema jako koči, može dovesti do jako, jako loših stvari. I reže prostor slobode neke, jer mi samo kad nemamo tremu i kad se osokolimo, kad smo dovoljno sigurni, imamo ono bezgraničnu slobodu koja se otvara i s koje onda mi možemo stvarati bez problema. Hvala vam puno na gostovanju, želim vam mnogo uspjeha i da završite što prije fakultet. Hvala vama puno što ste me pozvali. U rubrici Kulturna praksa pogledajte koja kulturna događanja možete posjetiti. Cijenjeni gledatelji, hvala vam što ste bili s nama. Došli smo do kraja emisije Tura kulture. Gledajte nas za tjedan dana. Ostanite uz program Mreže TV. Želimo vam sretnu i uspješnu nadolazeću novu godinu. Lijep pozdrav!